Konzorci tvrtki predvođen Đuro Đaković Holdingom dobio je novi posao. Samo u Đakovićevim tvrtkama Elektromont, proizvodnja opreme i specijalna vozila, bit će za ovaj posao angažirano više od 100 radnika. Veliki posao izgradnje 5 spremnika za naftne derivate radit će se u terminalu Žitnjak. Dio je to strategije vlade da u vlastitoj državi osigura zalihe nafte i naftnih derivata. Do sada je hrvatska praksa bila da smo iznajmljivali skladišta u pravilu po europskim zemljama ili kupovali tiketinge. Politička je odluka da se osiguraju sredstva u proračunu i da JANAF krene u investiciju kako bi sve one obaveze koje imamo u osiguranju 90-dnevnih zaliha nafte u stvari imali u Hrvatskoj. Za potrebe izgradnje 5 spremnika ukupnog kapaciteta 100.000 kubičnih metara, Đuro Đaković oformio je konzorci domaćih snaga. Uz svoje 3 u projektu izgradnje spremnika sudjeluju i tvrtke Mont montaža oprema Viadukt i Monting. Ovakav projekt je jedan od dodatnih načina nakon kojeg ćemo kao konzorci biti zajedno jači, uspješniji i imati priliku zajednički puno konkurentnije i snažnije nastupati na projektima na globalnom tržištu. Ovo je jedan zahtjevan projekt, investicijski gledajući, tehnički gledajući, i vi već imate iskustva kao pojedinačne firme na projektima takve vrste, a ovdje ste zbog zahtjevnosti projekta napravili jedan dobar konzorcij. Ministar Vrdoljak danas se osvrnuo i na kapacitete u Đakovićevim divizijama obrana i transport. Dok se čekaju novi veliki ugovori koje bi se u trećim zemljama morali odraditi oko borbenih oklopnih vozila, za diviziju obrana Hrvatska će ministarstva, kako je najavio, prirediti ugovore koji će zadovoljiti broj radnih sati i kapacitete. Što se tiče transporta, tu je malo posebna situacija zato što je HŽ Cargo u procesu privatizacije, ali to nije razlog da se ne pobrinemo da i u toj fazi, ne na način da idu pretjerane velike obaveze na novog vlasnika, ali da se da uposlenost i u stvari kvaliteta HŽ Cargo i da u komunikaciji sa Ministarstvom prometa, upravom, sindikatima, da svi zajedno ćemo u vrlo dogledno vrijeme naći rješenje za uposlenost i kapaciteta u diviziji transporta. Današnja realizacija ugovora samo je jedan u nizu novih poslova između javnih poduzeća i hrvatskih tvrtki tijekom 2013. i 2014. godine, najavio je čelni čovjek ministarstva. Tom prigodom najavio je i pokretanje projekta Plomin 3. U 10. mjesecu ćemo imati obvezujuće ponude. Ja se iskreno nadam da ovaj konzorci, ali u ovom omjeru ili nekom drugom, ali ta znanja, ta iskustva i te reference će biti dobrim dijelom, i vjerujem u to i nadam se, dobrim dijelom izvođači radova na velikom projektu koji će de facto započeti 2014. godine. Holding je u prošloj godini čak 90% prihoda ostvario na domaćim tržištima na koji i dalje računa, no prvi čovjek uprave jasno istaknuo Đakovićevu strategiju prema inozemnim tržištima. Mi smo uvjereni da ćemo u svakoj od navedenih divizija koje Đuro Đaković je etablirao kao poslovna područja unutar svojih poslovnih aktivnosti, da ćemo nastaviti funkcionirati u najvećoj mjeri na izvoznim globalnim tržištima. To je put, to nije nešto što se događa u jednom danu, ali svjesni smo da sve ono što smo poduzeli u svakom od navedenih projekata i ono što ćete kao i danas bez nekih velikih pompe i riječi samo biti pozvani na press konferenciju gdje ćemo objaviti konkretno potpisani ugovor. Tome se nada uprava, no i radnici u Đurinim tvrtkama. Novi inozemni ugovori i poslovi zajedno s angažmanom u javnom sektoru i na domaćim tržištima omogućio bi Holdingu poslovanje u relativno mirnim poslovnim vodama.